Fala rápido assim, pô. Zategni. Gdje je satara kada? A, nije mu došao na stavu sviđa. Gdje je on predstavi kolačku? Ma gdje je ovo sve kolačku? A on se njem ne gadi, ovo se mi skuči. Ja kad njega vidim, ja počinim sve godine. Majka, gdje? On to gdje je Onaj grao je hare, to hodu odjel. Grao, grao.